Vijeće ministara Bosne i Hercegovine proslavlja uvjetno rečeno prvi rođendan u tehničkom mandatu. Godinu dana nakon općih izbora BH političari nisu uspjeli formirati vlast na državnom nivou. Zato su nevladini aktivisti i umjetnici u Sarajevu vlast dogovorili za 20 minuta i održali prvu sjednicu alternativnog vijeća ministara u zatvorenoj umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine. Nakon toga su se uputili prema zgradi vijeća ministara kako bi predložili rješenje kojeg iz te institucije nema već 365 dana. Mi ćemo se boriti svim sredstvima, ali naše oružje nije ni čelik, ni olovo, dakle nije ni puška, ni mač, nego pero, jer smo pismeni. I perom ćemo ili ovo crno pero trenutno simbolizira ili to da se nama, kao ljudima, kao narodu, kao čitavoj Bosni i Hercegovini, ovim mladim ljudima ovdje, crno piše ili da se njima crno piše. Ovo je čin građanina, znači pobunjeno, koji želi budućnost, čin građanina koji želi sutra da može da bude dio svijeta, da se osjeća, da ima budućnost, da ima svoje sutra, i mi smo ti koji opet bez obzira izlazimo i na te izbore i glasamo, i mi smo ti koji želimo da pokažemo da mi ipak bez obzira mi njima jesmo konkurencija i da oni moraju da brinu, da imaju građani, mladi ljudi koji su spremni da se bore za bolje sutra i da neće odustati. Evo, krenite s nama, možda se i nađe neko ministarsko mjesto. Da predam da uđe neko od nas. Doći u tiče nas doma. Da budete kjeli, ja će. Jao, ne smijemo na javni trg, čovječe. Ovo je nevjerovatno. Ovo se ne smijemo. Ovo se ne smijemo. Rečenica zavadi pa vlada je dovedena do svog apsolutnog savršenstva. To je nažalost situacija u kojoj mi danas živimo. Ja pokušavam, prvo bih htio da opet naglasim, pošto mi stalno to naglašavamo. Nacionalna pripadnost nije ustavna kategorija. Ne postoji u vašem pasošu. A imamo potpuno šizofreno stanje gdje se kao ganjaju neke norme, tri Hrvata, tri Bošnjaka, tri Srbina. To je potpuno nekonstruktivno. Toga nema u papirima, tako da je to potpuno besmisleno. To su tri kriminalna tabora, hajdučka, koja uporno uzimaju vaše glasove i pa eto, ovo je život koji vam oni omogućuju. To je ono što ja mogu da kažem javnosti. Ako treba napomenuti za koga bi mogli da glasaju, glasajte za bilo koga ko nije bilo u priliku da više ne zna vlast. Komentaršajte činjenicu da je prošlo godinu dana od izbora i još uvijek nemamo vijeće ministara. Pa nikako, sramota, ništa drugo.
Kako komentarišete činjenicu da Bosna i Hercegovina evo godinu dana nakon izbora još nema formiranu državnu vlast? Odmah mijenjati. Vanredne izbore i odmah mijenjati. Tu nema više dileme.